Poštovani gledatelji, lijep pozdrav na početku Sportakosa kojeg smo u cijelosti posvetili nogometu. Dakle, najvažnije sportne stvari na svijetu. Govorit ćemo o hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji i o nogometnom klubu Osijek. Pa u studiju s radošću pozdravljam nakon jednog određenog vremena trenera NK Osijeka, gospodina Zorana Zekića. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu, pozdrav svim gledateljima. Gospodin Zekić, evo, nastavljeno je prvenstvo, prve HNL, ali moramo početi sa onim važnijim, puno važnijim, hrvatska nogometna reprezentacija. Evo, pratite dakako sva zbivanja. Ne može bez drame kad su u pitanju kvalifikacije hrvatske reprezentacije za velika natjecanja, svjetska, europska prvenstva. Evo, tako je i ovoga puta. Preko Ukrajine, pobjede u Kijevu, hrvatska reprezentacija se domogla dodatnog kruga kvalifikacija, takozvanog baraža. Još se ne zna suparnika, o tom ćemo malo kasnije. Evo, danas je u sjedištu HNS-a u Zagrebu održana sjednica izvršnog odbora Hrvatskog nogometnog saveza i evo, mi ćemo poslušati malo kasnije predsjednika saveza, gospodina Davora Šukera, ali evo, naznake, vaš komentar najsvježijih odluka. Zlatko Dalić ostaje izbornik hrvatske reprezentacije, angažiran je urgentno, ad hoc, preko noći doslovce, smijenjen je Ante Čačić, imenovan Zlatko Dalić. Jedna od najvažnijih odluka je da će Dalić evo voditi bez ugovora, bez naknade, ako ne uspije za sada protiv ove dvije dodatne utakmice, ali da ta utakmica protiv protivnika koji će se sutra saznati će se igrati na žalost svih Osječana, Slavonačana, Baranjaca u Zagrebu. Evo kako komentirate. Prvo evo malo na hladno pogled na ovaj dramatični rasplet kvalifikacija skupine za svjetsko prvenstvo u Rusiji 2018. Pa dobro, sve ovo što ste naveli, znači povijest se ponavlja. Smijenili smo izbornika Štinca, pa je došao izbornik Kovač, pa smo smijenili izbornika Kovača, došao izbornik Čačić, sad smo smijenili izbornika Čačića, došao izbornik Dalić. Zadnje tri kvalifikacije što se tiče europskog i svjetskog prvenstva zapravo sve ide u istom smjeru. Trebali smo to riješiti prije, nismo napravili posao do kraja, iako smo bili u odličnoj situaciji. Evo sad je došao Dalić, što mogu reći, nego samo poželiti svu sreću. Ne sumnjam da će se hrvatska reprezentacija plasirati na svjetsko prvenstvo, onda tamo možemo biti zaista opasan protivnik svima. To je sad zapravo najbitnije, plasirati se i da opet na ljetu nam bude prepuno iznenađenja i uzbuđenja. Evo, koliko poznate Zlatka Dalića, negdje ste približno i po godinama starosti, ali možda ne iste, ali neke slične naznake karijera, da ste se probijali kao i vi u igračkoj karijeri, mukotrpno, ogolnim putovima, rođen je u Livnu, sazrijevao je juniorima Splitskog Hajduka, u Dinamo Vinkovačkom je bio, eto kao i vi nekad u Cibali, karijera u Varaždinu, u Varteksu, igračka potom u Splitskom Hajduku i evo praktički trenersko ime je gradio više u Aziji. Pa dobro, ja Zlatka znam još iz igračkih dana, on je stariji par godina od mene, ali uvijek je bio onako poznat kao fajter, igrao je takvu poziciju, iako nije bio nešto rastom, preveliki mu je dobar skok, bio je uvijek srčan, napravio je najbolju karijeru u Varaždinu što se tiče svojih igračkih dana, također i trenerskih, tamo je počeo, naznačio da će biti veliko trenersko ime, posto ga bio u Rijeci sa manjim uspjehom i ovo sad u Aziji što je napravio zaista kapa dolje, bio je trener u dosta klubova, na kraju je bio trener u najjačem njihovom klubu, osvojio par prvenstava, na kraju igrao finale Azijske lige prvaka, što nije apsolutno za podcijeniti. Bio je 7-8 godina van ovih naših zbivanja, vjerojatno mu je malo bio i šok kad se vratio nazad. A što reći svakom času što je preuzeo reprezentaciju u ovakvom trenutku i sad je pokazao da će biti ove dvije utakmice, znači nema ugovor za stalno, nego isključivo po učinku, to mi se sviđa, tako nadam se da će i naši reprezentativci to prepoznati i da će dati sve od sebe kako su igrali sad u Kijevu, da će tako igrati ove dvije utakmice bez obzira na ime protivnika. Evo, toliko za uvod, mi ćemo se dakako vratiti. Cijenjeni gledatelji, evo, mi smo došli do audio zapisa pres konferencije predsjednika HNS-a Davora Šukera, koju je održao nakon te, možemo reći, burne ili jedne od odlučujućih evo, sjednica izvršnog odbora koji su odlučivali o ovim dodatnim kvalifikacijama, dakle o ostanku izbornika Dalića i o odluci da se ova utakmica sigurno igra u Zagrebu. Pa poslušajte i pogledajte predsjednika HNS-a Davora Šukera.
sve vas lijepo pozdravljam. Zlatko Dalić je imenovan izbornikom do kraja ovih kvalifikacija. Imao sam razgovor s njim u Varaždinu u subotu. Biće izbornik ove dvije utakmice i poslije play-offa ćemo sjesti i razgovarati o budućnosti. Druga najvažnija stvar je utakmica koja bi se trebala, koja će se igrati u Zagrebu zbog službe koje su procijenile za Zagreb i ono što nam je najvažnije u ovom trenutku da će biti pun stadion, a to je zbog sigurnosti, sigurnosnih razloga. Znate da kao Osječanin da smo im i obećali u onom trenutku da će biti sljedeća i u ovom trenutku bez fige u džepu želim reći da ćemo dati prvu onu koju možemo. Znate da smo kažnjeni što se tiče svastike i utakmice u Splitu, da ćemo prvu u kvalifikacijama isto morati igrati pred praznim gledalištem. Pa da ne bude da im dajemo sada utakmicu koja će biti prazna, nego prva ona koja bude službena i koja bude bila sa gledateljstvom će biti u Osijeku. I cijene ulaznica za utakmicu u Zagrebu bile bi zapad dolje 200, istok i zapad gore 100, jug i sjever 60 kuna. Eto toliko, a sad... Evo toliko za ovo. Pitanje. Hvala predsjedniče, možemo krenuti na vaše pitanje, izvolite. Gospodin Šuker, odlučili ste gospodina Dalića ostaviti za dvije utakmice. Kako ste došli do te odluke? U dvije utakmice mi možemo dobiti puno, ali njegove strane, on ne može baš previše pokazati kako to da mu nisu dali priliku i za dalje. Pa mislim prije svega da bi pohvalio maksimalno poštenje i ljubav prema reprezentaciji Hrvatske. Gospodin Dalić ima svoje ime u svijetu i mislim da pri prvom razgovoru kad smo razgovarali o utakmici, kad je bio u Splitu, kad je rekao evo sjedam u auto i dolazi. Ovo bi pohvalio i za svaku je pohvalu. Pazite, gospodin Dalić neće dobiti ni ugovor, neće dobiti ni nagradu. Tek poslije ako budemo, a mi svi koji smo u nogometu znamo da ne volimo pričati prije nego što se utakmica završi. Nadam se da će gospodin Dalić biti na razgovoru o budućnosti i da ćemo biti kvalificirani za svjetsko prvenstvo. Izabrat će svoje pomoćnike, znate da imamo još dovoljno vremena. Uvijek je izbornik birao svoje pomoćnike, svoju stručnu službu i nadam se da će to biti u desetak dana. Evo i sad poslije izvršnog odbora sigurno se naći možda sutra s njim na jednom ručku i razgovarati o budućim temama što nas vodi. A znate da je sutra žrijeb i da ćemo vidjeti da li je to Grčka, Švedska ili neka od Irskih. U slučaju njegovog neuspjeha on neće više biti u kombinacijama za Dajit? A ne volim razmišljati u toj varijanti, vjerujem da ćemo ove dvije utakmice pokazati pravo lice i molim naciju, molim sve navijače da budemo složni, da pokažemo to jedno jedinstvo, jer ići na svjetsko prvenstvo je san svakog djeteta, a igrači sigurno da će imati još veći motiv da budemo na tako jednom velikom natjecanju kao što je Rusija 2018. I zaista svatko iz pogleda navijača, pogleda ljudi koji rade u nogometu, da pomognu na bilo koji način, jer odlazak na svjetsko prvenstvo, a vjerujte mi da ćemo poslije tih utakmica imati koju presicu, pa ćemo reći šta to znači više za hrvatski nogomet i budućnost. I želim svima sreću, a pogotovo sutra žrijebu, pa da vas malo i nasmijem, ne bi volio da to bude Grčka. Samo iz jednog razloga, jer znate da odlazak s navijačima, da nam situacija nije toliko čista, da li bi im pustili da idu, da li da organiziramo taj, sjetimo se zadnjih utakmica, sjetimo se ovdje šta je bilo s Paukovim navijačima autobusom, znači ima dosta tema koje ćemo morati u hodu odlučiti. Bilo i za naše navijače u Pirej, nije im bilo sve jedno zadnje utakmice. Pa moramo gledati isto i s jednog i drugog ugla, znate da je bilo i ovdje bakljade, da je bilo napada na autobus i tako isto je, sjetimo se onog navijača koji je završio u bolnici, ali svi mi koji smo na
čelnim pozicijama volimo pričati što više o nogometu, a nekad se moraju i te teme otvoriti i baš zbog toga bi volio, ajto da ne bude grčka. Kako je Zlatko reagirao u tom razgovoru u subotu to na ovo što će ostati još ove dvije utakmice? Kako je prihvatio to sve? Pa mislim kao dva, ajmo reći, nogometaša, znamo šta znači utakmica, znamo šta je on prihvatio na toj utakmici i mogu vam reći da ste ipak malo previše digli buke u ovih 4-5 dana oko izvršnog odbora, tko treba biti, da li imamo nekog drugog, vjerujte, nije lako odgovoriti na ta pitanja. Dalić u prvoj minuti, u prvoj sekundi je prihvatio i znali smo da će on biti i kasnije, ali moramo čekati odluku izvršnog odbora. Ako je onda bila na jednu utakmicu, sad ove na dvije, po meni, i rekao sam posle utakmice, ali vidim da ne držite toliko do odluka izvršnog odbora, da ona mora to amenovati i da je na kraju najvažnije da izbornik ima mirnoću, da može izabrati svoj stožer i ono što mu želim od sveg srca da odvede momke u Rusiju. Ako nas odvede u Rusiju, da se može znati kakav mu se ugovor možda tad sprema? Pa nismo razgovarali o tome, eto to još govori koliko je gospodin Dalić pošten prema reprezentaciji i o tom ćemo sigurno sjediti na prvom sastanku poslije utakmice play-off. Jeste li razgovarali o kampu? Koje je to fazi sad? Pa Svetice su na ovom izvršnom odboru odgođena odluka i ostavili smo je za idući sastanak izvršnog odbora i onda ćemo donijeti pravovremenu odluku i vidjeti šta je to najbolje za kamp, za novce koje imamo i vidjet ćemo u kojem će smjeru to ići. Da li su Svetice vaša i dalje želja? Pa dovoljno, sad mi je najvažnije da prođemo ove dvije utakmice. Pozdrav gledaocima Osječke televizije. Gledajte nas, mi smo najvjerodostojniji. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Gledatelji, evo vi dalje gledate Sportikos Osječke televizije s trenerom Zoranom Zekićem. Evo, čuli smo predsjednika našeg Osječanina, nekada sugrađanina Davora Šukera. Evo kako komentirate evo te krucijalne odluke. Ponovo Osijek nije dobio reprezentaciju. Možda je ne toliko nelogično objašnjenje ili kao što je izjavio gospodin Šuker, bez fige u džepu, utakmica će se odigrati bez gledatelja, da će sljedeća koja bude sa gledateljima biti u Osijeku. Da li su se ohladile emocije nakon toga što je u zadnji čas utakmica prije Ukrajine ova sa Finskom bila prebačena Riječku Rujevicu? To se obilo u glavu reprezentaciji, prvenstveno izborniku Čačiću koji je nakon toga i smijenjen. Pa dobro, teško mi je to komentirati iz ovog ugla. Normalno da mi je žao kao i svim građanima grada Osijeka, kao i svim Slavoncima. Malo stvari se ovdje nažalost dešava, mi te utakmice čekamo sa velikim htjenjem. S druge strane, mislim da reprezentacija na sreću ili nažalost nigdje nije dočekana u Osijeku, neće nigdje biti dočekana. Ova odluka da se igra u Zagrebu se može pokazati opet jako onako dosta loša. Mi sad smo igrali mi prije neki dan. Ljude jednostavno tamo nogomet trenutno ne zanima zbog cijele ove situacije, tako da nadam se da znaju šta radi, da su povukli ovaj pravi potez. Ako ništa, možemo dobiti ovu utakmicu bez gledatelja, da se igrači priviknu na stadion, pa na sljedeću zaista igraju tu pravu utakmicu ovdje u Osijeku. Evo i da pogledamo, ja bih zamolio kolege iz režije samo da pogledamo sudionike tih dodatnih kvalifikacija po kriterijima FIFA, evo, dodatne kvalifikacije. 8 drugoplasiranih reprezentacija, od prve do četvrte, znači Švicarska, Italija, Danska i Hrvatska su nositelji, a od 5. do 8. znači Švedska, Sjeverna Irska, Grčka i Republika Irska su nenositelji, znači poludirigirani žijeb
nositelji mogu dobiti jednog od nenositelja. Evo gospodin Zekić, žreb je sutra u 14 sati u Cirihu. Koga biste vi poželjeli, koliko poznate, koliko ste pratili zbivanja, ko bi bio nekako najzgodniji, optimalniji suparnik Hrvatskoj sa izbornikom Dalićem na čelu? Švedska, Sjeverna ili Republika Irska, odnosno Grčka. Koga biste vi poželjeli? Zasigurno neće biti lako ni protiv koga. Pa dobro, meni je s ovoj poziciji jako nezgodno komentirati ove protivnike. Znači Švedska koja je poslije Ibrahimovića, jedna nova reprezentacija koja ima, dosta je pomlađena, dosta su poletni. Završili su ispred Nizozemske u toj grupi zajedno s Francuskom. Ove dvije Irske zna se da igraju i dalje onaj nogomet otočki. Fajterski sa puno dugih lopti, sa puno duela kog se možemo snaći u tome s ovim našim posjedom i sa tehničkim stvarima kog se možemo nametniti, tako da ja od svega ovog ne bih volio Grčku koja je jako dosadna, koja igra izuzetno zatvorenu formaciju sa 10 igrača iza lopte i to je vjerojatno nama najmanje odgovora, ali u svakom slučaju ovako na prvu mislim da bi trebalo biti kvalitetni svih reprezentacija, ali treba to pokazati u ove dvije utakmice. Dobro, ja bih samo zamolio isto kolege iz režije, ako mogu pozvati gospodina Antu Vučemilovića Šimunovića, predsjednika Županijskog nogometnog saveza, ujedno jednog od dopredsjednika Hrvatskog nogometnog saveza koji je bio također sudionik ovog zagrebačkog sastanka sjednice izvršnog odbora HNS-a koji je trenutno na putu automobilom iz Zagreba za Osijek, pa bi molio kolege da ga pokušaju dobiti, da vidimo iz prve ruke kako je to izgledalo. Kako je to vama izgledalo protiv Ukrajine? Da li se to preokrenilo sve preko noći? Zasigurno nije. Kako je Dalić eto od, da kažemo, neuvjerljive reprezentacije uz neke korekcije igračke u odnosu na Finsku dobio eto izdanje kao protiv Ukrajine? Pa dobro, jako je, opet govorim, nezgodno je. Nogomet je zaista specifičan sport. Ja mislim da smo mi odirali bolju utakmicu u Turskoj gdje smo izgubili 1-0, da smo imali pregled šansi, dobili smo jedan nesretan gol. U Ukrajini, što se tiče angažmana i agresivnosti, je bilo na puno većoj razini nego prethodnim utakmicama. Isto tako Ukrajina je bila opasna i mogla riješiti neke stvari u svoju korist prvo polovrijeme, na sreću nisu. Prvo polovrijeme smo se mi postali kao prava momčad, znali smo šta hoćemo u određenom trenutku, imali smo sve potrebne tehničko-taktičke stvari, zabili smo golove u pravo vrijeme. Tako da, što se tiče angažmana, mislim da bi to trebalo biti svaku sljedeću utakmicu na tom nivou, a što se tiče kvalitete izvede, da moramo biti na još većoj razini. Imamo još uvijek par igrača koji nisu na adekvatnom izdanju, što hrvatska reprezentacija traži. Evo, imamo na liniji gospodina Antu Čemilevića Šmunjevića. Dobro večer, da li se čujemo? Dobro večer, čujemo se, pozdrav svim gledateljima. Lijep pozdrav, ujedno i zahvala što ste evo prekinuli nakratko ovaj put od Zagreba prema Osijeku. Evo, gospodine Vučemilović Šimunović, poslušali smo audio zapis pres konferencije predsjednika Davora Šukera, kako ste vi glasali, kako je teklo glasovanje oko postavljanja, da kažem, ostavljanja Zlatka Dalića na izborničkoj funkciji za ove dvije odlučujuće kvalifikacijske utakmice baraža i odluka da se utakmica, bez obzira protiv kojeg suparnika, igra u Zagrebu. Evo, kako to komentirate? Pa evo, bila je to jedna značajna, s jedne strane, s druge strane i rutinska sjednica izvršnog odbora Hrvatskog nogometnog saveza, gdje su stručne službe na jedan vrlo kvalitetan i, da tako kažem, sveobuhvatan način pripremile materijale za sve točke dnevne reda, tako i za ovu točku vezano za odigravanje utakmice. Ono što je suština cijele priče, ovo je vezano za odigravanje utakmice, da je presudio taj čimbenik sigurnosni i odluka je donesena da se igra u Zagrebu. Recite, evo odluka, vi ste na prošlom glasovanju izvršnog odbora, kada je bilo nakon utakmice, odnosno uoči utakmice sa Fincima, pretposljednje kvalifikacijske u skupini, bili jedini član izvršnog odbora koji je bio protiv oduzimanja domaćinstva utakmice Osijeku. Kako je sad bilo glasovanje i što to znači evo sad ponovno prolongiranje osječkog domaćinstva? Pa vjerujte da je ovdje, budući da je ovo iznimno značajna utakmica za hrvatsku nogometnu reprezentaciju, isto tako da je utakmica
iznimno, da tako kažem, značajna i za funkcioniranje Hrvatskog nogometnog saveza u budućnosti, a s druge strane, kao što sam rekao, sagledani su svi aspekti i sa organizacijske, financijske, sigurnosne i tako dalje. Međutim, onaj ključni čimbenik koji je presudio, to je taj sigurnosni, i u tom smislu su i onda i članovi izvršnog odbora glasovali. Gospodine Vučemilović, ali jedna je činjenica da je šteta već učinjena. Čuću malo poslije i mišljenje predsjednika navijačke skupine osječke kohorta, da se ovakvim otezanjem, prolongiranjem nagriza i ona substanca navijačka, odnosno neka tenzija, da blago rečeno splašnjava ili se razvodnjava ta tenzija koju je reprezentacija do sada i posljednjih godina imala samo u Osijeku. Bojite li se, odnosno koliko je opravdana bojazan da će ovako prolongiranje i dalje, da tako kažem, hladiti osječku, slavonsko-baranjsku navijačku, da kažem, publiku? A ja sam ovih dana bio u kontaktu sa takvim i sa našim klubom, isto tako i sa Hrvatskim nogometnim savezom i sa svim onima koji donose odluku vezano za odigravanje utakmice, i suglasan sam s vama da ovo je još jedna, da tako kažem, nepopularna odluka vezano za odigravanje ove utakmice glede, znači, i naših navijača i našeg kluba i Županijskog nogometnog saveza, isto tako i svih navijača diljem Slavonije i Baranje i Hrvatske. Međutim, mi smo uvijek kao Slavonci, kao ljudi koji volimo nogomet, koji živimo za nogomet, bili iznad i uvijek smo se držali, da tako kažem, opće stvari. Naša kohorta, kad je dala priopćenje ovih dana, ona je rekla da neće bojkotirati, ali da neće i s druge strane, dok je ovo rukovodstvo Hrvatskog nogometnog saveza, biti organizirano navijati za našu reprezentaciju u Osijeku. Međutim, ja sam isto tako u jednom intervju zamolio za apel za jedinstvo. U ovom trenutku nam je najvažnije jedinstvo i vjerujem da svi oni dobronamjerni ljubitelji nogometa diljem Slavonije i Baranje i Hrvatske shvaćaju značaj ove dvije utakmice, i ja sam uvjeren da ćemo se mi izdići iza, da tako kažem, ove nepravde koja je nama učinjena, i da ćemo uvijek biti i jesmo za Hrvatsku nogometnu reprezentaciju i sport općenito. Evo, gospodine Vučemilović, evo za kraj razgovora samo još jedno pitanje. Sutra, 17. listopada, 14 sati, Cirih, izvlačenje. Koga biste vi očekivali i što članovi izvršnog odbora očekuju, ko bi bio nekako najprimjereniji suparnik? Grčka, Švedska, Sjeverna ili Republika Irska? Čini mi se da je gospodin Šuker rekao da bi izbjegao isto Grke. Pa nije jedini koji bi izbjegao Grke. Ja navijam za jednu od Irskih, pa nek to bude Sjeverna Irska, pa kako bude. Evo, to ćemo sačekati do sutra. Gospodine Vučemilović, puno vam hvala na ovom javljanju. I vama hvala i pozdrav svim ljudima u studiju. Pozdrav. Evo, gospodine Zekić, čuli smo i čelnika Županijskog nogometnog saveza, jednog do predsjednika HNS-a. Što vi kažete, evo, navijači, kao što ste rekli, dotaknut ću se malo kasnije u razgovor naravno HNL-a i ovog derbija proteklog kola, prve HNL u Zagrebu. Prvi je dočekivao četvrtoplasiranog Dinamo protiv Osijeka, a možemo reći, blago rečeno, tužna slika na Maksimiru. Pa nije samo što je prvi dočekivao četvrtog. Osijek je ove godine igrao prepoznatljiv nogomet na prvoj Evropi, puno više nego ostali hrvatski klubovi što se tiče pobjeda, što se tiče nekakvih izdanja, i puno su navijači to komentirali, ali jednostavno utakmice ne dolaze. Ja sam svojevremeno bio u reprezentaciji Hrvatske, nisam dao nekakav obol, ali sam bio dio toga. Nekad je to bilo u Zagrebu, to je gorilo, 40.000 ljudi, to je stadion je bio pun do 2 sata do utakmice. Zadnjih par godina toga nema prave podrške.
I nadam se, rekao gospodin Ante, da su oni, da smo mi, da smo svi svjesni važnosti ove utakmice za Hrvatsku. Mi toga jesmo svi svjesni, iz toga još više čudi odluka stručnih službi da se ta utakmica igra u Zagrebu. Mislim da je hrvatska reprezentacija sad na osnovu svega ovog potrebna velika podrška, da ne mogu imati nije druge osim Osijeku. Da, čudno je, blago rečeno, izbornik Čačić, ili se to skrivalo da je to on odlučio da se iz Osijeka preseli u Rijeku. Čudno je ako imaš individualnu kvalitetu igrača u kojoj se jedino uzdaš i navijačku podršku koju imaš samo u Slavoniji, da taj jedan veliki, jaki, od samo dva aduta sebi izbiješ sam iz ruke. Pa ja mislim ovo što se desilo na Rujevici, ne treba to skretat niti lagat nešto. Na Rujevici inače atmosfera užarena, evo recimo nama će biti u nedjelju. Biće puno pogrdnih povika po nama, bit će navijanje za svoj klub i stvarno mi se sviđa ta atmosfera. Ovo što je bilo na utakmici Hrvatska-Finska, to je bilo, da ne kažem, neću, da ne upotrebim malo tužno izraz. To je bilo tužno, ružno i moram reći jadno. Je došlo 7-8 tisuća ljudi bez iti malo prave podrške. Kad su trebali dati onaj impuls u pravom trenutku, nisu dali. Praktički ne znam da se nešto previše radovali kad smo zabili gol i zato... Napravili smo svi skupa valja koji radi u hrvatskom nogometu ovako stanje oko hrvatske reprezentacije gdje nema prave podrške i onda opet ponavljam, ovaj jedini klub, jedini grad, jedina regija koja bezrezervno podržava reprezentaciju, mislim da su to ljudi u savezu trebali prepoznati. Evo ja bih za moje kolege iz režije i da pozovu telefonski, kao što sam najavio, predsjednika navijačke skupine Kohorta, gospodina Ivicu Polihu Itu. Eto, ne samo i u Europi, podrška NK Osijeku u gradskom vrtu, evo već u vašem, da kažem, ovom završnom dijelu. Nije bilo tako kad ste došli za trenersku kormilu, ali sada da je uvijek na zavidnoj razini. Europa, pun stadion, 15.000 ljudi, zaista je bilo nezaboravno. Zaista je bilo nezaboravno i prošli smo sve te utakmice bez iti jedne kune kazne. Znači, zaista jedno primjerno navijanje, jedno zajedništvo. I o svemu, ako ja mogu biti malo sebičan, dobro, neće nam se barem navijači istrošiti na reprezentaciju, ostaće malo više snage za podršku Osijeku koja je do sad bila dobra, može biti još bolja i nadam se će biti još glasnija i da zajedno svi dalje uživamo u ovom nogometu kako trenutno prezentiramo i u zajedničkim trenucima na ponos svih Slavonaca. Evo imamo na liniji gospodina Ivicu Poliha, popularnog Itu. Dobro večer, da li se čujemo? Dobro večer, da, do tebi i Zekin. Evo, možemo li iz prve ruke čuti kakav je stav, službeni stav udruge Kohorta po pitanju reprezentacije. Da li se najavljivao ili bi se ispunio bojkot ili kakav je stav Kohorte po pitanju reprezentacije? Pa prije nego što kažem i odgovorim na vaše pitanje, čestito bi Zekiću i svim igračima Osijeka na ovoj jako lijepoj utakmici u subotu u Maksimiru. Pokazali smo opet da imamo snagu, da Osijek ima nogomet i želio bi da do kraja jeseni gledamo još ovakve utakmice kao što smo gledali sada u Maksimiru. A što se tiče reprezentacije, ovo ostajem pod onoga svoga, u stvari ne kod svoga, nego kod onoga što je Kohorta došla do zaključka i to je, doneli smo jednu odluku da nećemo navijat za reprezentaciju Hrvatske kao Kohorta dok je god su ljudi u HNS-u ovi koji jesu sada. Evo i sad gledam i vašu emisiju i slušam Šukere se, koje oni razloge nađu da se ne igra u Osijeku, pa ih nije stid. Jer ih nije stid sigurnosni razlozi. Pa sigurnosni razlozi su najsigurniji su u Osijeku. Igrači su rekli da jedino u Osijeku mogu prije podne u gradu izaći popit kavu, prošetat gradom, da ih niko ne dira, da ih ništa. Znači u Osijeku je sve idealno. Ne, oni uporno Zagreb i sve ono što njima odgovara. Ja se čudim i izvinite sad što ću reći, ali ja mislim da Šuker ima malo veće dvorište da bi on napravio sebi tamo nogometno igralište i da bi mu tamo reprezentacija igrala. Jedno pitanje, kažemo da s jedne i s druge strane pogledamo situaciju, ali neki zagovornici kažu da ipak navijači navija se za igrače, za reprezentaciju, ne navija se za vodstvo Šukera, Vučemilovića, Janka, Marka, nego eto za Modrića, Rakitića, za hrvatski kockasti sveti dres. Pa vidite ovako jednu stvar.
kad nešto ne valja u politici, onda ljudi ne idu pred dvore tamo gdje je Kolinda Gabar-Kitarović, nego idu pred Sabor. Znači, ovako, tako isto i mi moramo, moramo na neki način skrenuti pozornost. Ne možemo nikako drugačije nego na utakmicama. A ako naši ljudi koji vode hrvatski nogomet ne primete i ne vide da je trebalo već jako davno sjest sa navijačima, popričati naš zajednički jezik, to, do ovih situacija ne bi dolazilo. Bilo bi puno lakše i njima i nama. Znači, Hrvatska ima navijače i to je jako dobro. Međutim, treba napraviti reda u nogometu i onda će to biti i navijanje, i sloga, i sve. Ja znam da igrači nisu krivi, međutim, dio su tog nogometnog saveza i mislim da se tu nema ko šta ljutit, na neki način se to mora pokazati svima, a evo, navijači su izabrali baš ovo što se sad događa. Dobro, zaključno, znači kohorta kao navijačka organizirana skupina, kad bi došla reprezentacija, odnosno kad dođe sa ovim HNS-ovim vodstvom, neće biti organiziranih navijača, ali naravno nikog se neće ni moći ni htjeti sputati da navija koji kako hoće za reprezentaciju. Kohorta nikom ne može reći ni da navija, ni da ne navija. Znači, kad dođe reprezentacija Hrvatske u gradski vrt, svaki onaj koji kupi kartu, ode na utakmicu, može navijati bez obzira. Može biti pripadnik kohorta ako želi. Međutim, kohorta kao kohorta organizirano neće voditi navijanje u gradskom vrtu dok je ova garnitura HNS-a. Evo da završimo sa ljepšim stvarima, da se vratimo na domaću nogometnu scenu. Evo, kako ste zadovoljni vi dosadašnjim dijelom prvenstva prve HNL? Pa vidite ovako, i i naša Hrvatska liga i Europa ove jeseni nam je dala toliko veselja, toliko lijepih trenutaka, da još jednom hvala i Zekiću i upravi i svim igračima. Mislim da smo uživali i da ćemo još uživati. Imamo dobru ekipu, imamo dobrog trenera. Ja im želim samo sve najbolje i što još više dobrih rezultata ovakvih kao što su bili sada u Maksimiru, pogotovo ovakvih igara, jer ovo je vredilo gledati u subotu. Gospodine Polih, hvala vam puno na javljanju u večerašnju emisiju. Hvala i vama. Doviđenja. Doviđenja. Evo, gospodine Zekić, lijepi reći ipak za kraj. Čini se da je najveća nagrada evo, navijačka podrška i navijačko zadovoljstvo. Je, zaista. Zbog navijača se nogomet igra, to se kod nas često zaboravlja. Ja se isto nadam da možemo pružati ovakve utakmice kako smo pružili maksimalno posebice prvi 45 minuta. Pružili smo takve utakmice i proti Rijeke, i proti Hajduka, i proti Dinama, i proti PSV-a. Znači već smo ponovili dovoljan prvi puta, tako da moramo još biti malo hrabriji. Još malo pametnije u držanju trenucima, malo mirnije na lopti, ali zaista, evo, kao što je rekao Ita, tako susrećan sam s puno ljudi i u gradu, i u gradu Zagrebu, gdje znači, moja obitelj živi i gdje god dođem. Svi su predzadovoljni s nogometom kako mi prezentiramo naš nogomet, koji još ne možemo ponoviti. U onom obliku koliko bi ja htio je zaista nalik na ono što bi ja htio, na moderan nogomet, brz i agresivan. Tako da evo, imamo na čemu raditi, imamo s čemu radovati i samo tako treba nastaviti. Evo, ja bih pozvao vas, cijenjeni gledatelji, da nam se javite na naš poznati telefon. Možete postaviti pitanje gospodinu Zekiću, dati neki komentar o NK Osijeku, reprezentaciji. Naredni 10 minuta, evo, možete se javiti na naš poznati broj. Dakako je da je dalje pozivni za Osijek 031, a naš broj je 400 022. Pa se slobodno javite. Evo, čini se da već imamo poziv. Dobro večer, da li se čujemo? Čujemo se. Ja bih čestitao gospodinu treneru za ovu utakmicu iz Osijeka. Dobro. Recite slobodno. Ja mu čestitam, bilja su dobro igrali. Žao mi što nisu pobijedili. A ova gospoda iz Koharca, oni imaju sve džabe. A mi koji gledamo utakmicu, mi platimo poslije. A oni imaju autobus, imaju karte i oni neće doći u reprezentaciju. Pa ko njih zove uopće da dođu u reprezentaciju? Šta njima smije, šta ima veze Šuker i ovo vodstvo sa hrvatskom reprezentacijom? Dobro, da li ste redoviti pratitelj utakmica NK Osijeka? Što očekujete u nastavku sezone?
Evo nešto, pukla je veza. Pitanje je za vas, što očekivati u nastavku sezona? Evo ovu dvotjednu prvoligašku stanku ste očigledno dobro iskoristili, malo ste se presložili, bilo je tu nekih malo, da kažemo, kriznih trenutaka, malo zamora materijala, možda i psihofizičkog i svega. Neke igrače ste malo pokušali trgnuti, uglavnom ove napadačkom dijelu koji su ove sezone malo zatajili u odnosu na prošlu sezonu, od Ukrajinca, Lope, Ejupija. Čini se da se uspjelo u tome, u tom buđenju. Pa ne bi ja pojedinačno, ali mislim, evo, nismo utakmicu dobili u Zagrebu, ne zato što smo dobili taj gol u 25. minuti, nego smo morali neke stvari riješiti malo prije, da smo imali malo mirnoće u tom i završnom pasu i toj zadnjoj trećini pred Dinamom. Pred Dinamom golom mogli biti 2-3 razlike za nas. Dinamo nas jeste isto drugo poluvrijeme, ali iz toga svega smo imali još 2-3 šanse. Tako da očekujem da igramo ovakav nogomet, očekujem da imamo još bolje rezultate. Sad mi je iznimno žao, ali mi smo maksimalno zaista išli po 3 boda, jer smo znali da nam je to priključak, s obzirom da smo imali par kiksova u prvenstvu, uzrokovano sa nekim europskim utakmicama ili našim slabim izdanjima bez Alibija. Tako to mi je najveća žal što nismo uzeli ta 2 boda, ali već bi se malo približili. Imali bi još veći motiv i imali još veće samopouzdanje na ovoj utakmici na Rujevici. Imamo još jedan poziv. Dobro večer, da li se čujemo? Halo? Halo? Da, izvolite, odakle zovete? A, zovem iz Čepina, Cigo. Lijep pozdrav Čepinu, Čepinčanima i vama, dakako. Evo, imate li neko pitanje, komentar? Htio bih gospodinu Zekiću samo čestitati na osvojenom bodu i čestitam na takvoj igri, svaka čast. Evo, samo toliko. Hvala vam gospodine Cigo i pozdravit ću jednom Čepinu. Bog, bog. Bog, bog, doviđenja. Evo, ta navijačka podrška, kao što sam rekao malo prije, raduje Sokoli, još više snaži motivaciju. Pa, apsolutno, to je zapravo potvrda onog svega što radiš i da smo zaista na dobrom putu. Niko od nas neće se zadovoljiti s tim do kraja, nego to je jednostavno motiv za da radiš još bolje, još više. I znam da očekuje od nas još bolje rezultate i to je apsolutno očekivano i dobro za nas i to nas tera naprijed, ali kažem, za neke stvari treba strpljenja. Nekad imaš malo više sreća, nekad nemaš. Evo sad smo dobili gol do 95. minuta, ali smo mogli riješiti, opet ponavljam, mogli smo riješiti prije isteka utakmicu u našu korist sa više golova razlike. Imamo li još jedan poziv, dobro večer, izvolite. Večer, evo ovako, samo malo da do Ite pri telefonu. Ivica Ponih, dobro, imate vi pravo na repliku, ali da se ne upetljamo previše. Ne, znači, ovo nije replika i nije puno, nego samo da kažem gospodinu što se javio, da su svi kohortaši kupili godišnje karte i da svakih 14 dana iz svog džepa plaćamo put na gostovanje. Nemamo ništa besplatno. Samo tako da javnost zna da nemamo besplatni autobus ni besplatne ulaznice. Kupili smo godišnje za razliku od nekih i svakih 14 dana putujemo i cijelu noć se vozimo do Splita i natrag, plaćamo prevoz i niko nam ne plaća. I hoću da to jedan put javnost u Osijeku zna. Kohorta sama sebi plaća put. Samo toliko, Dado, i hvala. Evo, hvala i gospodinu Polihu. Bio je to dakako Ivica Polih, popularni Ita, predsjednik navijačke skupine Kohorta. Evo, ja bih zamolio sada kolege iz režije samo da pogledamo trenutno stanje na tablici prve Hrvatske nogometne lige nakon ovog 12. kola. Dinamo ne igra uvjerljivo. Dva puta ste ove godine ih imali na pladnju, tako da kažemo, izvukli su se u gradskom vrtu 1-1, sada evo proteklog vikenda je u Maksimiru u istovjetnom rezultatom. Dinamo neuvjerljiv, ali nema još poraza i vodi sa 5 bodova razlike ispred Rijeke, branitelja naslova. Hajduk 23 boda, Osijek 21. Tu bi bila ta, da kažem uvjetno rečeno, četvorka koja se izdvojila i u donjem dijelu Lokomotiva s 15, Inter Zaprešić 14, Slaven Belupo 13 bodova i trojka koja će se boriti za ostanak, što nije iznenađenje, to se moglo očekivati uoči sezone, prateći zbivanja, igrački roster, budžete, to su Pulska Istra, Cibalija i Rudeš. Što vi kažete, gospodine Zekić? U lovu ste za prvo za Hajdukom, evo da ste uspjeli ova dva boda iz Maksimira, sustigli biste Hajduka. Slijedi još jedno uzastopno gostovanje, kao što ste već najavili, 13. kolo, 22. listopada, Riječka Rujevica, tradicionalno već, može se reći, derbi. Eto, u pravom smislu riječi neće biti ni malo lako. Pa derbi je, ali ovo,
Ja mogu reći, barem od kako sam ja trener, da mi nismo uspjeli tamo napraviti ništa ozbiljno. Iz raznih razloga, jednostavno nikako tamo da se adaptiramo, svaki put nas uhvati na krivoj nozi, svaki put nekako bude brži od nas, ta brže im je pas, imaju više igrača u zarosnici, tako da zaista mislim da je sad došlo vrijeme da odigramo pravu utakmicu, da budemo na nivou ovog iz Maksimira, da to pokušamo još malo podebljati za 20-30%, neke stvari kojima smo griješili u Zagrebu da to probamo popraviti, jer to će nam zaista trebati. Na Rujevici tamo nema praštanja, atmosfera će biti užarena, teren brz, protivnička moć dobra, tako da evo, imamo sve preduvjete, dovoljno motiva. Na kraju krajeva, nama je zaista želja da se približimo ovom vrhu i da budemo tu bitan čimbenik. I sad ste vidjeli iz ove tablice da smo mi uspjeli pobijediti Dinamo. Sve bi se zakotrljalo, bili bi puno bliže. Ali evo, moramo tražiti sljedeću priliku. Mislim da to još nije gotovo i da moramo biti uporni do kraja. Naravno, ne podcjenjujući ove protivnike koji imaju trenutno manje bodova od nas, jer mi smo tu izgubili ovaj korak do Dinama. Recite, kakva je situacija u slačionici u momčadi nakon Maksimira u oči Rijeke, imali ih ozlijeđenih, kako je situacija s kartonima? Pa nama je, nažalost, evo, znači, ne znam koliko je to ljudima poznato, naša dva lijevi i desni bek su van stroja već. Na lijevom je kapetan Borna Barišić, povremeni reprezentativac, na desnom Tomislav Šorša. Šorša i ja zaista moram reći da smo mi dosta toga temeljali na njima i otvaranju igre i fazi obrane, tako da jako nam fali, jako patimo bez njih, znači tu ne želimo umanjiti niti malo igre našeg Alena Grgića ili Petra Bočka, ali jednostavno to nisu njihove prirodne pozicije i zato nam fali manje, imamo manjak igrača u rosteru prema naprijed. S druge strane, Lopa je sad odigrao napokon utakmicu na tragu onog što je igrao do sad, dobio je treći žuti karton. Boban ima jednu jaku kontuziju, tako da vidit ćemo do kraja tjedna šta i kako se osjećamo sa puno problema, ali opet kažem, nema tu kukanja. Ima dosta igrača što misle da trebaju igrati. Ima dosta igrača u B momčadi koji misle da trebaju igrati, tako da evo, ja im želim zaista da se nametnu kroz ovaj tjedan i da neko bude iznenađenje za Rujevicu. Evo, s ovim riječima zaključujemo večerašnju emisiju. Da se vratimo, podsjetimo reprezentaciji. Sutra u 14 sati, u 17. listopada u Cirihu je izvlačenje parova. Hrvatska kao nositelj može dobiti jednog od četverolista, Sjeverna Republika, Irska, Grčka ili Švedska. A evo, NK Osijek sljedeći, eto, vikend 22. listopada na Riječkoj Rujevici u derbiju 13. kola. Sljedeća utakmica u Gradskom vrtu je u 14. kolu, kada će Osijek 28. listopada ugostiti Zagrebačku Lokomotivu. Gospodin Zekić, evo, svojim riječima, željama da nastavite uspješno bodovno broditi prvom Hrvatskom nogometnom ligom. Zahvaljujem se na gostovanju u večerašnjoj emisiji. Hvala vama. Evo, cijenjeni gledatelji, bilo je to sve za večeras. Nadam se da ste zadovoljni ovim bogatim nogometnim pričama. Ja zahvaljujem za pozornost i zakazujem novi sportski susret. Dakako, sljedeći ponedjeljak na istom terenu, isto vrijeme, a to znači u novom Sportikosu, u sljedeći ponedjeljak od 18 sati i 30 minuta. Doviđenja i ostanite uz program Osječke televizije.